Da li ti se ikada desilo da pogledaš oko sebe i pomisliš kako sam došla do toga da imam ovoliko stvari i zašto imam osjećaj da mi sve te stvari guše? Ja sam i nje supruga i mama u 30. i prije par godina sam se nalazila u baš ovakvoj situaciji. Moj ormar je bio prepun odjeće, na podu, na sufi, svuda su se nalazile igračke sa kojima se djeca iskreno nisu često ni igrala. I onda sam u jednom trenutku shvatila. Nije problem što nemamo dovoljno prostora. Problem je što sav taj višak stvari krade moj mir, krade moju pažnju i krade moje vrijeme koje bi radije provela uživajući sa svojom djecom i suprugom. I tu sam odlučila. Dosta je. Krećemo u raščišćavanje, ali ovaj put ozbiljno. Čitajući vaše komentare, primijetila sam da je puno vas u sličnoj situaciji i zaista nikome, ali nikome ne bi poželjela da većinu svog dana provodi kao menadžer za stvari koje mu zapravo nisu ni potrebne. Najgori dio od svega je što ne shvatamo da su stvari problem. Uvijek ćemo automatski pomisliti mi smo lijene, mi smo neorganizovane, sve će biti bolje ako imamo bolji sistem čišćenja ili ako mi pomognu suprugi ili djeca. Nažalost, za većinu nas to nije rješenjem. Budi konkretna, uzmi stvar u svoje ruke. Samo pustite stvari koje vam ne služe, zadržite stvari koje rado imate i koristite i vidjet ćete da ćete se osjećati bolje i da će vaš dom biti puno lakše održavati. Imat ćete manje stresa, bit ćete manje anksiozni, dobit ćete više samopouzdanja. Znam to po sebi. Osjećala sam se kao i bolja mama i bolja supruga kada sam sve u našem domu pojednostavila. I zato to isto želim za tebe i zato danas dijelim svojih omiljenih 5 minimalističkih pravila koji će raščišćavanje učiniti bržim i pomoći ti da lakše doneseš odluke. Želim odmah da kažem da riječ pravilo je meni malo gruba, tako da sljedećih 5 pravila posmatraj fleksibilno, ne strogo. Prilagodite ih sebi i svom životu. Započet ćemo sa prvim pravilom koji dolazi od mojih omiljenih minimalista, a ono kaže: ako bi nešto u vašem domu spontano izgorilo ili eksplodiralo, kako biste se vi osjećali? Da li biste osjećali olakšanje ili tugu jer tu stvar više nemate? Ako je vaš odgovor osjećam olakšanje jer mi je drago da je neko drugi umjesto mene donio tako tešku odluku, onda je možda vrijeme da se zapitate da li vam ta stvar uopšte treba. Možda je držite samo zato što imate krivicu jer ste dobili na poklon. Sjećam se jednog primjera koji je Joshua Fields Milburn ispričao. Oni su držali predavanje pred velikim brojem ljudi i došlo je vrijeme na pitanje iz publike. Jedan čovjek je digao ruku i pitao ih šta bi mu savjetovali. Ima veoma puno stvari koje je naslijedio od nekog rođaka iz porodice koji je nažalost umro i on ne zna šta da radi s tim stvarima. Joshua mu je postavio upravo ovo pitanje. Kako bi se osjećao da sve te stvari odjednom izgore, ne tvojom odlukom? I on je rekao, osjećao bi olakšanje. Na to ga je Joshua pitao, pa zašto onda držite te stvari? Ako je vaš odgovor osjećam olakšanje jer mi je drago da je neko drugi umjesto mene donio tako tešku odluku, onda je možda vrijeme da se zapitate da li vam ta stvar uopšte treba. Možda je držite samo zato što imate krivicu jer ste dobili na poklon. Meni se zaista svidjela njegova ideja da se ovo pravilo ne mora primjenjivati samo na stvari. Zamislite sljedeću situaciju. U jednom danu nestane vaša karijera. Sve ono što ste godinama gradili, trudili se, nestane. Zapitajte se, da li biste ponovo od početka ulagali trud i energiju za karijeru u istoj branši ili biste se odlučili za neku drugu karijeru, za neki novi početak? Ili, na primjer, u smislu veze. Da vaša veza nestane u jednom danu, da li biste žalili za tom osobom ili biste bili sretni da ta osoba izađe iz vašeg života? Fizičke stvari trebaju dodavati vrijednost našem životu. Kada unesemo neku stvar u naš dom, mi je unesemo s nadom da će ona naš život olakšati i učiniti ga boljim. I ponekad se to zaista i desi. Ali ponekad ne. Možda je to bila impulsivna kupovina. I onda ta stvar ne donosi vrijednost, nego postaje nered. I osjećamo umor jer je stalno moramo održavati. Riješila sam se puno stvari koje sam ranije mnogo služila
jer sam shvatila da mi u ovoj sezoni života više ne trebaju. U ovoj sezoni života gdje idem na posao, u slobodno vrijeme, pišem tekstove, snimam videe za ovaj kanal i naravno provodim vrijeme sa svojom porodicom, imam porodične obaveze. Meni ne treba više stvari koje mi olakšavaju život. Meni treba manje stvari o kojima ću se ja brinuti da bi upravo imala više vremena za ovo što sam nabrojala, za ono što mi je zaista važno. Sljedeće pravilo je projekt 333 od Courtney Carver. To je mali izazov po kojem 33 komada odjeće, modnih dodataka i obuće trebate nositi 3 mjeseca. Svu ostalu odjeću spakujete, sklonite iz ormara i samo te 33 stvari trebate imati na raspolaganju. U ovih 33 stvari se ne ubrajaju stvari za sport i donji veš. Pročitala sam knjigu i odlučila sam da probam ovo pravilo. Bila sam samo malo nesigurna kako će reagovati moja okolina ako se često pojavljujem u istoj odjeći. Ne samo kolegice, nego možda djeca koja su uvijek preslatka sa svojim brutalno iskrenim komentarima. Mislila sam da će mi biti teško, međutim, kada sam stavila na papir stvari koje želim da imam, shvatila sam da ja inače nosim samo 20% odjeće iz svog ormara. Kada sam sav višak odjeće spakovala, bila sam apsolutno oduševljena. Svako malo sam otvarala svoj ormar da vidim kako je lijep. A moji prijatelji, poznanici, kolege, apsolutno niko nije primijetio da ja nosim jednu te istu odjeću. Nakon 3 mjeseca moj odnos prema odjeći se apsolutno promijenio. Nakon završena 3 mjeseca shvatila sam da 33 komada odjeće ipak premalo za mene, jer volim odjeću i uživam u njoj, tako da sam taj broj za sebe malo povećala. Trenutno imam oko 50 komada odjeće, što je i dalje puno manje od onoga što sam prije imala. Mi kao 4-člana porodica imamo samo jedan ormar u cijelom našem stanu i tu je stala sva odjeća koju mi imamo. Najveći dio tog ormara zauzima suprugova odjeća, a ja imam 2 ladice i 1 štangu. Ne osjećam da nešto propuštam time što nemam ogroman ormar odjeće samo za sebe ili da dobivam komplimente za oblačenje, možda čak i više nego ranije. Sljedeće pravilo koje mi pomaže u brzom raščišćavanju doma su minimalisti nazvali 90 dana. Ja sam ovo pravilo malo izmijenila i ja ne zovem 90 dana, ja kažem godinu dana. Ako neku stvar nisam koristila prethodnih godinu dana, možda je vrijeme da se oprostimo. Naravno i ovdje kao u svem pokušavam biti realna, tako da postoje izuzeci. Za mene je to, na primjer, ostavljanje dječje odjeće. Čisto odjeće od starijeg sina, ostavim za mlađe, međutim puno manje nego što sam to radila prije. Sljedeće pravilo se zove sačekaj malo. Danas je lakše kupovati, možete kupiti svugdje na svakom ćošku, novo, rabljeno, online, uživo. Napravi pauzu prije svake kupovine. Ako kupuješ online, stavi stvar u svoju košaricu i nemoj kupiti odmah, sačekaj par dana. I posljednje pravilo, koristi ili da se riješi. Ako imate neku stvar koju čuvate za posebne prilike, koristi je danas. Danas je posebna prilika. Jer što duže čekaš na korištenje te stvari, ta se stvar čini sve više posebnija i dolazi sve manje prilika kada ih zaista trebate koristiti. Uvijek ti se čini da je previše posebno da bi se koristilo i na kraju ni ne koristiš. Na kraju ne želim da te tvoje stvari čini da se osjećaš loše. Problem nisi ti, problem su tvoje stvari. Problem su stvari kojih je višak. Želim da imaš više samopouzdanja i dom koji je lagan za održavanje. Jer održavanje doma ne bi trebalo biti teško. A ako ti je održavanje doma i dalje teško, to samo znači da imaš previše stvari. Riješi se viška stvari i osjetit ćeš ogromnu slobodu. Hvala svima koji su ostali do kraja ovog videa. Ako te zanima sličan sadržaj, zaprati moj kanal Malo minimalizma i dijelim svoje iskustvo o tome kako sam uz minimalizam dobila veliku količinu slobodnog vremena i raščistila svoj dom. Ovdje na kanalu smo izgradili neki svoj mali kozmos pozitivnih ljudi koji se u komentarima međusobno podržaju u raščišćavanju. Pišite i dalje u komentarima što vama olakšava brže raščišćavanje. Uživam čitati vaše komentare. Želim vam prelijep dan.